Austrije i Njemačke. Što se tiče kanadera, dakle Hrvatska ima 6 kanadera i mi smo tu među zemljama koje uopće imaju svojim flotama tu vrstu, samo sekundu, tu vrstu zrakoplova, jedni od najjačih. Dakle, više od nas kanadera ima samo jako malo broj država. Mislim da je pola ukupnog broja kanadera u Kanadi, a što se tiče evropskih zemalja, mislim da više od nas imaju samo Italija, Španjolska, Grčka i nisam siguran da li ima iko drugi, Francuska možda ima nešto malo više, mi ih imamo jako puno, pogotovo za broj ljudi i kao što ste vidjeli i sa ovim kapacitetima, mi smo u nevom sad tjednu neposredno iza nas, ali onom prije, pomagali Sloveniji, ja sam se svaki dan čuo sa premijerom Golobom, dakle naši su kanaderi gasili požar na Krasu tamo, vidjeli ste kakav je bio ogroman požar, letili su svaki dan u Bosnu i Hercegovinu, svaki dan su letili u Bosnu i Hercegovinu, i pomagali našim ljudima, jer mahom su to područje gdje žive Hrvati, od Bedinja pa nadalje, gdje su gasili požare, plus su pokrivali sve u Hrvatskoj. Mi još nismo niti u jednom trenutku ove sezone došli u situaciju da nismo mogli pokriti sva požarišta o kojima je bila riječ. Ono što sam tražio jutro, zbog sam dolazio u Imotski, jer čitam ovdje kao vi, prvo da vidim u čemu se tu radi, da li je to istina, nije. Ministar Banožić je sazvao sastanak na temu ZTC-a, to će biti ovoga tjedna u Zagrebu, da vidimo što se tu događa. Mislim da nije normalno ako čekamo da nam taj trebala biti isporuga još jednog kanadera i još jednog air traktora. Po ovome što sam ja čuo danas, isporuga air traktora bi trebala biti ovih dana, a uskoro bi trebalo biti završeno taj peti kanader. Za šesti znamo da je došlo do nekih oštećenja prilikom jednog slijetanja, nije bilo realno kako da popravljamo uopće u ovoj sezoni. Dakle, mi imamo sada pet od četiri, mislim, realni, ali ovaj peti bi trebao biti što skorije riješeno. Vidjet ćemo na koji način predsjednik uprave tog društva upravlja uopće tamo sa ljudima, pa nam se događa tako. U svakom slučaju nije normalno da je neko na godišnjem, a onda je, ne znam, u opstavu ovo što piše, ali drugo aranžmanu. To ne dolazi u ovom što nikako ne može ostati. Ako je to točno, ako to ne znam.